U kotlini Gračac smjestila se župa Svetog Ante Padovanskog, koja se najprije kao samostalna kapelanija prvo odvojila 1837. župe i franjevačkog samostana Rama Ščit. O njoj već 6. godinu brine domaći sin, jedan od, kako sam kaže, rijetkih duhovnih zvanja fra Mato Topić. Samo mjesto Gračac dobilo je naziv po gradini koja je ovdje iznad ovoga brda, iznad ovoga mjesta. Gradina, kao što je i prije bilo, gradina nema nešto, nije istražena i što je sve u njoj, to nije bitno i samo naselje je bilo beznačajno do nedavno. Župa Gračac, ona je prva župa koja se odvojila od župe i franjevačkog samostana Rama Ščit 1837. godine. Specifično je za ovu župu i po njoj se može nekako mjeriti kako je funkcionirala cijela Bosna i Bosna Srebrna i Vrbosanska nadbiskupija, a to znači da ovdje možemo nekako mjerilo pronaći po gradnji 3 crkava, 3 društveno-politička uređenja. Nakon odvajanja, kako sam rekao, od Ščita 1837. postaje samostalna kapelanija. Ta samostalna kapelanija je imala i svoje matice knjige, dakle funkcionirala kao župa. Ali napravili su jednu župnu kuću, kapela se to prije nazivala ovdje i dan danas stari ljudi zovu župni ured kapela, zato što je ta kapela smještena u Trišćanima, tada se zvalo Triješćani, to je udaljeno odavde nekih 7 kilometara i tu je gore bilo u brdu, dakle daleko od druma, ovo je bio drum ovdje, koji su prolazili razni dobronamjerni i nedobronamjerni ljudi. Točno je ciljano, skriveno to područje od tih prolaznika. Tu se krštavalo, vjenčavalo, slavila misa. Mi smo sabrali, kad smo podigli na tom mjestu, na tom crkvištu, jedno spomen obilježje, da je tu od 1837. do 1903. Znači gotovo 60 godina na tom mjestu je funkcionirala župa, kršteno 2008 djece, uglavnom djeci. Da nikada tu crkva nije bila nego samo kapela, župni stan gdje je bilo više svećenika i gdje su se primali drugi sakramenti, a misa se govorila, kako se kaže, slavila pod jednim kestenom, pod košćanom, kako se ovdje to govori, kažem gotovo 60 godina. Nakon, dakle to je još vrijeme Turske. Nakon odlaska turske vladavine, dolaska Austro-Ugarske, crkva se, prva crkva, ali drugo crkvište, pravi se ovdje dolje ispod današnjeg ovog puta komunikacije Prozor Jablanca, da ne govorim dalje kuda ide. Dolje je napravljena crkva 1893. godine. Tu je bila crkva, župna kuća, pomoćna zgrada, tu je bilo zemljište i to je funkcioniralo. Ljudi su naravno radovali se da prvi put imaju crkvu. No, crkva se spletom okolnosti prisilno morala premjestiti na mjesto gdje je sada. 1959. dolje imate na kamen temeljac na ulazu zabilježeno. Te godine je sagrađena ova crkva i to je prva crkva u Bosni koja je sagrađena u našoj provinciji u vrijeme komunističke vlasti. Dakle, dolje je jezero potopilo. Pravi se hidroelektrana na Neretvi 1954. počinje gradnja i onda je bila čitava jedna borba tadašnjeg župnika fra Bone Ravlića prije svake misije kad bi ljudi dolazili na misu ovdje. Prvo bi dolje otišli do te crkve koja je bila srušena jer voda je već došla. Svi i najstariji i mala djeca, oni bi uzeli kamen i ovdje imate fotografirano gdje svi misari pred ovom današnjem crkvom koja je tada bilo gradilište drže po jedan kamen na ramenu i nose prvo na gradilište, onda idu slaviti misu. Dakle, tu vidjet ćete u crkvi, ostavio sam sada kod obnove baš te
taj dio zida s obje strane gdje se vidi kako je to radilo više ruku, više različitih materijala, kamenja, da se vidi, to je jedan rukopis vremena u kojem je ta crkva nastala. Dakle, 3 politička sustava, 3 crkve ili crkvišta i narod isti. Sa župnikom Topićem smo razgovarali i o svima onima koji ovu župu čine živom, njezinim vjernicima. Imamo od gore, od kada se odvojilo od župe Ramaščita, da je ovdje obuhvaćalo i današnju župu Doljane i čak dijelove župe Uzdo, dijelove čak do Solakove kule, jedan veliki prostor Donji Rami. Ovdje, opet statistika ako vas zanima više, ne bi ja puno, ovdje se može pronaći, ali barem ono što se ovdje događalo zadnjih godina, dakle ušlo se u ovaj zadnji rat sa 1703 župljana, izišlo se negdje 2002. je bilo 1250, da bi prošle godine ovdje ima statistika 991 župljan. Dakle, od prije rata do sada gotovo prepolovljena. Nećemo biti zloguki proroci, nećemo samo kukati. Ovo je vrijeme kukavanja, ovo je vrijeme gdje možete kukavica naći na sve strane i kod naroda i kod nas svećenika. Samo se govori o odlasku. Ja bi ipak kazao, zahvalan sam i Bogu i ovom narodu koji je dobrim dijelom skromniji od drugih dijelova Rami. Zato što su oni prije rata čitavih, ne znam, nija 50-60 godina od drugog rata do ovog zadnjeg rata radili u granitu, skromno živjeli, skromno zarađivali i danas ne odlaze njih puno, dosta mlađarije odlazi, ali u zadnjih 6 godina, koliko sam ovdje, samo je jedna obitelj s djecom odselila. Mene raduje da su tu. Vi možete vidjeti po nekakvim fotografijama koji je ovih dana zabilježeno i kod otvaranja crkve i kod Svetog Nikole. Ima tu i mladi, ima tu i prostore za djelovanja i moj je stav da kolika god zajednica jest, trebamo se boriti da imamo dobru infrastrukturu i ti ljudi koji ovdje žive, a i oni koji dolaze, oni se raduju da imaju i lijepu crkvu i dvoranu smo lijepo napravili prije 2 godine. I ovaj prostor što se sad gdje ste došli, asfaltiranje ceste, to će malo ovdje i ovaj župan Ivo koji je predsjednik mjesne zajednice i vodovod smo napravili i još imamo nekih planova, tako da sve ono što je bitno za jednu zajednicu da ima dobru infrastrukturu, da se radi s tim živim ljudima, sa živom crkvom, tu radimo možda neke stvari bolje nego i puno veće, puno značajnije župe. Iz župnog ureda smo žurno, po kiši koja nas je pratila sve vrijeme, prešli u Gračačku crkvu koju okružuje prostrani travnjak, u čijem središtu se nalazi veliki kip Svetog Ante. Nalazimo se u ovoj trećoj crkvi koja je sagrađena 1959. godine. Ovdje imamo rukopis koji sam ja spominjao, ova 2 zida iza mene, iza kipa Svetog Ante i Gospe. To je način kako se ona radila u tim teškim vremenima i kojim materijalima i koje ruke. To je i lijepa pozadina, a ujedno jedan sadržajan rukopis što se tiče gradnje ove crkve. Naravno, crkva je od tada doživjela više promjena. Ona je građena po jednom prototipu Pija Nujića, jednog hercegovačkog Franjevca i dolje je bilo ovakvih sličnih crkava. Bile su izmjene, dolje je bilo 2 tornja, ovdje 1. Bio je toranj dosta manji pa je malo povišen da bi se čulo zvonjava zvona. Enterijer izvanske je crkva ostala, može se kazati, u onim gabaritima i onoj formi kakva je bila i materijal sedra. Ona lijepa izgleda izvana, a unutra je doživjela svojih preinaka i to vrlo važni, ja bih rekao uspješni. Ovdje je rađeno više puta nekakvih manjih obnova, a posebno je ovdje rađeno 80. do 84. 5. umjetnine. Đuro Seder, tadašnji župnik Fra Pavko Udić, ova freska, Đuro Seder sada poznati, možda najpoznatiji živući sakralni slikar kod Hrvata. Tada je napravio fresku i put križa. Prije 8 godina su napravljene i vitraji
od istog autora Đure Sedera, a mi smo ove godine, ovo što vidite, kipovi, kip Svetog Ante, zaštitnika župe, kip Lažne djevice Marije, zatim oltar, ambon, tabernakul sa onom posebnom večerom na tabernakulu. To je uradio akademski kipar Petar Dolić iz Zagreba. I sve ove preinake koje su se dogodile, ovdje je bilo neka stupovlje sa strana, gore je bilo trstika i onaj prijašnji način rada od materijala koji je već bio trošan. Sve smo to temeljito skinuli, oljuštili zidove i napravili smo ovu formu crkve, dakle klupe u 3 brijeda, gore betonske konstrukcije, kor proširen. Jednostavno napravili smo, pojednostavili crkvu sa novim sadržajima koji su iza nas. Ovdje ova crkva nedjeljom prima svoje misare, pola 9 misa i pučka misa u 11 sati. Pola 9 bude popunjena crkva, u 11 sati ne može stati u klupe, bude puna crkva sa korom gdje pjevački zbor pjeva i može se kazati da na te 2 mise dođe negdje oko 500-600 misara, osim filijala na Kućanima, na Hudurskom i u Škrobućanima, tako da sigurno župani još uvijek jako lijepom broju dolaze na misu i ne možemo se požaliti da nam tu posustaju. Na kraju smo razgovarali i s Ivanom Topićem, predsjednikom mjesne zajednice koju čine 3 podružnice, Trišćani, Lovnica i sam Gračac, a broj oko 110 kuća, to jest obitelji. U mjesnoj zajednici isto imamo i jedan dio bošnjački ili muslimanskih stanovnika, tako da sa njima imamo jedan fin odnos, nemamo problema i surađujemo. Imali smo prije, možda ste čitali u medijima, je bila jedna akcija prikupljanja župljana za jednu malu ajlu koja je bila bolesna, pa se tako prilozi skupljali, župa je prikupila. Isto tako na župni formatu ima suradnju sa ovim Hodžom iz Lizapjeraca. Dobri. Tako da što se tiče toga, međuljudski odnosi su dobri. Može se skoro odlični. Nema problema. Ljudi, inače, ovdje su ljudi, ovdje je taki teren brdoviti, pa ljudi većinom su išli raditi, uvijek se išlo raditi na stranu. Pa dok je prije rata bio je ovaj granit u Jablanici, tu je većina ljudi radila granitu. Ali je sad u novije vrijeme otišlo dosta ljudi u Hrvatsku, u hrvatske firme, pa rade od Dubrovnika, Splita do Rijeke, šta ja znam, gore. Jedan broj mlađi sad ide i u Njemačku raditi. Otišlo je, mada nije nešto obitelji iselilo, ali mlađi ljudi idu pa dolaze tako, ali uglavnom je sad taj neki trend u Njemačka i tako se ide gore raditi. A što se tiče samoga mjesta, ovdje se prije su ljudi živjeli većinom po selima koji su bili na brdima gore. Pa su negdje 80 i tamo, recimo krajem 70 i 80 je bio neki bum preseljenja sa tih brda ovdje u Kotliru, ovdje nešto nije bilo kuća, ništa malo. Bila je crkva i tu su dolazili ljudi na misu, a živjeli su na brdima. I sad su došli u ovdje, to se zove Gračac, u ovu kotlinu i tu žive. Ivan je progovorio i o radovima na infrastrukturi. Zahvaljujući načelniku Ivančeviću koji pomaže u raznim našim projektima, dobili smo vodu, pitku vodu, negdje, ja mislim, jedno 8-9 km vodovoda, suvremeni vodovod sa svim ovim instrumentima, digitalnim, tako i video nadzorom i čak oni u prozoru mogu očitavati ta brojila, više nema oni klasičnih satova i tako. Onda kad se prokupao taj vodovod, radila je se i nova cesta kroz selo, možete se provozati gore do asfalt sa ivičnjacima, sa sređeno je sve. Imamo u planu sad u idućoj godini 2 dana još uraditi jednu ovdje malu dvoranu, jer mjesna zajednica nema svoje prostore ovdje u mjestu, jednu malu dvoranu, tako da bi se moglo to iskoristiti za skupljanje i mještana i lovačkog društva, jer inače u mjestu ima i lovačka sekcija od lovačkog društva u prozoru. Imamo groblje gore novo napravljeno tu gore, zove se Ban Brdo. I u planu isto gore uraditi jednu kapelu sa njom i mrtvačnicu, tako da to bude jedna sredina ugodna za živjeti. Pa koliko nas bude tu, mi ćemo napraviti jednu kvalitetu života. Pa ovi trendovi su iseljavanja. A onda sad, ko bude, nekom bude dobro. Inače ima osnovna škola, 8 razreda. Tu djeca pohađaju iz ovih okolnih sela.
mi ne možemo ništa drugo doli poželjeti da ovo mjesto i župa ostvare zacrtane ciljeve u ovoj godini i nastave biti ovako optimistični, jer čini se da su jako dobar primjer krilatice da se optimizam isplati.